hvala na dolazak na tiskovnu konferenciju Fokusa. S menom je Davan Nađe, predsjednik Fokusa, i Dario Zurovec, predsjednik kluba saborskog Fokusa i Reformista. Pred nama je, dakle, još jedan proračun. Ja ću reći da je to predizborni proračun, da je to proračun koji će biti pun darova, a još više obećanja. Ono što je sasvim sigurno, da taj proračun mi nećemo podržati. Ono što je ključno, želimo ovdje danas razotkriti sve što se iza njega skriva, zbog čega je on takav i da kao takav do sada nije polučio nikakav poseban rezultat ni prije. Svi ti predizborni proračuni na kraju se pretvore u ništa. Tako će biti i sa ovime. Ali zbog toga bih ja zamolio da detaljni pregled tog proračuna i zbog čega nećemo glasiti za njega da gospodin Davor Nađe. Evo, dobar dan svima još jednom. Kao što je gospodin Bajs rekao, uskoro nam dolazi na dnevni red jedan pravi predizborni proračun u kojem standardno, kako to biva pred izbore, rashodi jako rastu, dakle značajno rastu, ja bih rekao, no u odnosu na neke druge predizborne godine, ovo je već sad stvarno pretjerivanje. Pa sada ću iznijeti samo nekoliko informacija. Dakle, ako uspoređujemo proračun za iduću godinu sa realizacijom proračuna za 2022. Realizacija je malo objektivnija od planova, jel? Dakle, za iduću godinu je planirani manjak državnog proračuna 10 puta veći u odnosu na realizaciju 2022. godine. Dakle, 10 puta veći. Rashodi državnog proračuna u samo dvije godine rastu za 10 milijardi eura. Dakle, to je preko 40% rasta rashoda proračuna u samo dvije godine. Istovremeno, primjerice, prihodi od poreza rastu za čak 3 milijarde eura u samo te dvije godine, gdje se recimo da se nije dizala baš toliko potrošnja, otprilike taj iznos iznosi ukupan porez na dohodak u Hrvatskoj. Znači, moglo se značajno primjerice rasteretiti plaće. Ono što je bitno za istaknuti je primjerice rashodi za zaposlene, koji su u te dvije godine rastu za čak 70%. Dakle, 70% rast rashoda za zaposlene. Postavlja se pitanje kad prestane inflacija, kada prestane ta visoka količina novca iz EU fondova, tko će nakon toga to sve, dakle, plaćati. A sada dolazimo do tih EU fondova. Dakle, znamo da se premijer time hvali, a evo iduće godine planira u odnosu na ovu milijardu eura manje prihoda iz EU fondova. Dakle, nije to baš tako ružičasto kako premijer predstavlja. Pa i još nekoliko zanimljivosti. Primjerice, rashodi za zaštitu okoliša, a mi smo turistička zemlja, vidimo i loša kvaliteta zraka, primjerice u Zagrebu, Slavonskom Brodu i ostalo, ali rashodi za zaštitu okoliša se smanjuju za 50% u idućoj godini. Također, za obrazovanje se planira izdvojiti 50 milijuna eura manje. Povukao bi paralelu i sa 2016. kada je HDZ došao na vlast. Dakle, u proračunu iduće godine će rashodi biti dvostruko veći nego u proračunu 2016. godine. A istovremeno je BDP rastao samo 50%. Dakle, 50% povećanje BDP-a, a 100% povećanje državnog proračuna. Što nam to govori? To nam govori da vlada nakon 7 godina vlasti HDZ-a živi znatno bolje nego što to žive građani. A izdvojimo još neke zanimljivosti. Dakle, ako pogledamo dospjele nepodmirene obveze, zdravstvo opet na starom. Dakle, na kraju prošle godine ukupan dug zdravstva iznosio 230 milijuna eura, sada iznosi 382 milijuna eura. Država u totalu sa 250 milijuna eura na 400 milijuna eura porasle, naglašavam, dospjele nepodmirene obveze. A izvanproračunski korisnici, pored toga, još pola milijarde eura. Pa idući puta kada će se premijer hvaliti odličnim stanjem javnih financija, treba ga možda podsjetiti da nisu baš sve brojke tako bajne. Upravo iz tih razloga stranka Fokus proračune neće podržati, ali ćemo dati naravno svoje amandmane na ovaj proračun. A još par riječi o samom proračunu će reći i zastupnik Zurovec. Još jedan lijepi pozdrav svima. Htio bih se dotaknuti jednog dijela
koji možda je, a možda i nije vezan za proračun, ali sigurno ima veze. A to su nekretnine i državna imovina, gdje se smanjuju prihodi, očekivani prihodi za oko 50%. Ono čega bi se dotaknuo je neaktivna državna imovina, čija se reforma željno iščekivala, a svodi se na ovo. Imate neaktivnu državnu imovinu po gradovima, općinama i naravno županijama i ta se imovina sada bi trebala aktivirati, svi bi trebali biti presretni zbog toga, a na koncu konca opet 60% prihoda ako vi uložite nešto tu imovinu prima država ili praktički županija. Takav jedan model je zanimljiv na prvu, ali na koncu konca vrlo i nekorektan. Naime, isto tako moram reći da i nekadašnje ministarstvo državne imovine, pa onda sve te kombinacije, pretumbacije koje su se događale, malo dudi, pa onda se opet to spaja, pa se razdvaja, pa se opet spaja, u principu ne funkcionira. Vi imate općine i gradove, imate mnogobrojne nekretnine koje su mrtve, zaraščene, već su razrušene, opljačkane, uništene i praktički sada nakon 20 godina nebrige, gdje se praktički država nije htjela toga odreći, čisto da se to može aktivirati i možda primijeniti za nešto drugo, primjerice za škole. Nismo uopće niti rekli koliko će se smanjiti primjerice izdaci za školstvo. Primjerice da se za tako nešto moglo iskoristiti, to bi bilo daleko, daleko pametnije. Također, proračun nam je skroz centraliziran. Preko 80% sredstava ide iz centralnog proračuna. Znači, većina vrijednih nekretnina je u državnom vlasništvu, 80% financija je također pod državnim upravljanjem, a vidimo na koncu onda da praktički je država uistinu najgori gospodar. Nekretnine propadaju, to je ono što svaki građanin vidi, a s druge strane nisu naravno aktivirane. Stoga nadam se da će se i taj model promijeniti, koji je možda i dobro zamišljen, ali na koncu u praksi ne bude baš donio puno pomaka ako će ostati sa tim omjerom 60-20-20.